Poštovani, pozdravljamo vas na početku nedjeljnog dnevnika. Evo s kojim ga temama najavljujem. Programi skrbi za starije osobe potrebni i traženi u Crvenom križu prikupljaju podatke potencijalnih korisnika za novi ciklus programa Zaželi. Belišće planira otvaranje IT centra s informatičko-robotičkim kabinetom za osposobljavanje kadrova za računalnu industriju. Valentinovo intimnije nego ranijih godina. Program Zaželi pokazao se kao pun pogodak u jedinice lokalne samouprave koje su ga prihvatile od prvoga dana. U čitavu se priču uključio i Crveni križ, ne bi li se na taj način zaposlio što veći broj žena i osigurala skrb za što više starih ili nemoćnih osoba. Ovih dana u Crvenom križu prikupljaju podatke potencijalnih korisnika s područja Osijeka, Čepina, Vladislavaca i Šodolovaca. Dvostruka je korist projekta Zaželi. Uz posao koji je barem na nekoliko mjeseci osiguran dugotrajno nezaposlenim ženama, starije i nemoćne osobe mogu biti mirne jer znaju da će imati nekoga na koga se mogu osloniti, bilo da je riječ o obavljanju određenih obveza ili pak jednostavno društvu kojega su nerijetko željni. Govorimo o pomoći i podršci u obavljanju svakodnevnih aktivnosti kao što su nabava namirnica, nabava lijekova, pratnja do liječnika, pratnja u ostvarivanju raznih prava, pomoć u održavanju kućanstva, pomoć u socijalnoj integraciji u smislu druženja, pomoć u socijalnom uključivanju u smislu razgovora, igranja raznih igara, a sad sve opet ovisi o tome koliko epidemiološka situacija bude to dozvolila. Projekt će trajati 18 mjeseci, a trenutno je u tijeku prikupljanje podataka potencijalnih korisnika. Bitno je za istaknuti da se prijaviti mogu i osobe koje su već sudjelovale u projektu Osnažena 1. Naši krajnji korisnici, kao i u prethodnom projektu, bit će osobe koje su starije od 65 godina i sve nemoćne osobe neovisno o dobi koje ne mogu samostalno obavljati svakodnevne aktivnosti te im treba podrška u tome. Programom ih može biti obuhvaćeno 192, no sve zavisi o strukturi korisnika, te ih može eventualno biti i više. S druge strane, bude li previše zainteresiranih, morat će raditi selekciju. Prednost će ipak imati oni koji su stariji od 65 godina, koji žive u jednočlanom ili dvočlanom kućanstvu, koji su slabijih imovinskih primanja i znatno narušenog zdravlja, te nemaju nikoga od člana obitelji ili susjeda koji im mogu pomoći u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Svi zainteresirani s područja grada Osijeka te općina Čepin, Vladislavci i Šodolovci trebaju se do 3. ožujka prijaviti na broj telefona 031 496 164, radnim danom od 8 do 12 sati. Za početak ćemo izvršiti samo telefonsku anketu u kojem će nam korisnici opisati svoje probleme, opisati svoje stanje, a kasnijom provjerom ćemo sa Centrom za socijalnu skrb Osijek, koji nam je partner u projektu, provjeriti da li te iste osobe primaju već nekakvu sličnu ili istu pomoć te vrste koja se financira iz javnih izvora ili iz drugog projekta Zaželi, te će to biti kriterij utvrđivanja mogu li uopće pristupiti projektu. Projekt provode u suradnji s Ministarstvom rada, mirovinskog sustava, socijalne politike i obitelji te Zavodom za zapošljavanje. Idemo do grada Belišća koji se okrenuo budućnosti i mladima i upravo zato planovi su veliki, ali kažu i realni. S obzirom da je poznato da je Belišće industrijski grad, u tom ga smjeru nastavljaju i razvijati, ali u nekoliko segmenata, pa i u planu otvaranje informatičko-robotičkog kabineta koji će mladim ljudima na tom području omogućiti osposobljavanje za STEM područja od strane stručnjaka, ali i omogućiti zapošljavanje u toj rastućoj industriji. Budućnost je na mladima, ali i u IT sektoru gdje sve više mladih odlučuje usmjeriti svoj poslovni put. Prepoznao je to i grad Belišće koji u planu ima stvoriti okruženje gdje će se generirati nova radna mjesta, ali prije svega gdje će se educirati za tražene kadrove u STEM području. I svim onim novim tehnologijama koje zapravo se u svijetu danas sve više promoviraju i vidimo da jednostavno razvoj tehnološki ide u tom smjeru, znači moramo razmišljati i o nekakvim drugim pravcima. Naravno da su tu uvijek najviše izloženi mladi. Tako da smo i mi zaključili kako bi trebalo sada ponuditi i nekakve druge projekte različite od onoga što smo imali do sada. Belišće si je zacrtalo vrlo zanimljivi razvojni ciklus projekata s fokusom na mlade, a jedan od njih bit će IT centar gdje će se ujedno uspostaviti informatičko-robotički kabinet. Budući IT centar imat će nekoliko ključnih elemenata. To je sa jedne strane znači razvoj industrije koja je postojeća, znači u gradu Belišću. Vi dobro znate da grad Belišće ima brojne tvrtke koje
koje nužno treba imati osposobljene i CNC operatere, robotičare, informatičare itd. i bez njih nema nekoga, znači, napretka. Mi upravo iz razloga što smo vidjeli da postoji velika potreba za tim, smo sami krenuli u razvoj edukacijskih programa i infrastrukture koja će omogućiti da iznjedrimo takve kadrove. S druge strane, želja nam je da i naši mladi prepoznaju taj neki poduzetnički, uvide neki poduzetnički duh. Na ovoj viziji grad se u potpunosti oslonio na lokalnu razvojnu agenciju koja je pokazala da može realizirati zanimljive ideje koje će biti od koristi i mladima, ali i industriji. Ono što mi želimo ovim postići jest motivirati i mlade da kroz informatiku, robotiku, znači STEM radionice koje planiramo organizirati, da im jednostavno omogućimo da prepoznaju i svoje kapacitete, ali i da prepoznaju prilike na tržištu i na taj način i oni kroz edukaciju koju ćemo mi njima dati, oni vrate svom gradu kroz nova zapošljavanja, nove investicije i ono što je najbitnije, ostanak u samome gradu. Ukoliko se ovakav koncept i ostvari, bit će to dodatan razvojni i industrijski zamah. Gajimo već zadnjih nekoliko godina jednu jako poduzetničku priču u Belišću s ciljem, znači, da ne samo da osposobimo ljude da budu, znači, konkurentni na tržištu rada s jedne strane, već i s druge strane želimo, znači, privući nove investicije. Sve ove tvrtke koje sada i dolaze i koje zapravo Belišće privlači zbog svog potencijala koje ima, su zapravo rezultat rada gradske uprave i svih gradskih tvrtki na području grada Belišća. Povodom predstojećih lokalnih izbora počelo je isticanje kandidatura za najveći slavonski grad. Danas je objavljena još jedna. Svoju kandidaturu za gradonačelnika Osijeka predstavio je kao nezavisni kandidat ugledni osječki poduzetnik Berislav Mlinarević. Osijek već godinama nije grad kakav zaslužuje biti, kaže čovjek spreman vratiti Osijeku vedrinu ili, kako u svom izbornom sloganu kaže, pravo lice grada. Dugogodišnji, međunarodno priznat poduzetnik Berislav Mlinarević po prvi se puta kandidirao za javnu funkciju i to kao nezavisni kandidat za gradonačelnika Osijeka. Svoju poslovnu karijeru odavno je izgradio, stekao najveća poslovna priznanja, tako da ga u kandidaturi za gradonačelnika pokreću čisti motivi rada za Osijek, u kojemu je malo sjaja iz vremena kad je svrstavan uz bok s Budimpeštom i Bečom, te bio poznat kao grad koji se više puta dizao iz pepela, rekao je Mlinarević i dodao. Nažalost, to više nije grad na koji sam ja navikao. Ovo je grad na koji sam ja bio ponosan. Ovo je grad koji je bio značajan grad u gospodarstvu, grad koji se dičio svojim tvornicama, svojom industrijom. Nažalost, moram primijetiti da je naša industrija samo trgovačka, samo predstavnička i to stranih tvrtki, stranih agencija. Svaki dio grada i sve što se u javnosti promovira kao napredak, Mlinarević je analizirao te stavio pod veliki upitnik. Stanje naših cesta, trotoara, fasada, industrijske zone, proizvodnih pogona i tvornica je, nažalost, ta prava slika koju su ti naši političari nama učinili. A kako poznaje sve uspavane potencijale sredine, najavljuje njihovu novu afirmaciju i vraćanje pravog lica grada. Ovo danas nije pravo lice grada. Znači, u ovom gradu je nicala prerađivačka industrija. Iz ovog grada se izvozilo nekada i ja ne vidim razlog zašto mi danas izvozimo čistu sirovinu, izvozimo naše šume, izvozimo naš kukuruz, našu pšenicu na neka strana tržišta koja su nama zaista strana. Mi tu istu sirovinu trebamo danas proizvesti i iste te sirovine proizvoditi u vidu gotovih proizvoda koje trebamo plasirati u svijetu. Za loše stanje Osijeka prozvao je trenutnu pogrešnu politiku sve do državne razine. Simbolično, svoj je program predstavio na današnje Valentinovo u znak ljubavi prema Osijeku, ali i u 5 do 12 kao znak krajnjeg roka za promjenu na koju je pozvao. Želim sa svoj profesionalni put i teško stečeno životno iskustvo staviti na raspolaganje dobrobit ovoga grada i zajedno vratimo ljudima osmijeh na lice i vratimo pravo lice gradu.
Prvi vjesnici proljeća su visibabe, jaglaci i mačuhice. Jedna je to od prvih stvari koje u godišnjim dobima naučimo i prije polaska u osnovnu školu. No osim u prirodi, ovi vjesnici proljeća nerijetko najavljuju kraj zime i po našim balkonima i okućnicama. Da bi nama uveselili prve tople dane, vrijedne ruke cvjećara u sadnju krenu već u jesen. Za razliku od ovoga vikenda prošla dva tjedana bila su prava proljetna. Uz proljetnice koje su niknule i u divljini, mnogi su se građani odlučili uljepšati i svoje balkone i okućnice cvjetovima jaglaca i mačuhica. Nažalost, rijetki od njih preživjeće ovaj hladni val koji je zatekao nas ovih dana. Mačuhica u stvari može izdržati i duži period smrznuta. Ona čim krane sunce, ona vam izbacuje nove cvjetove, nove pupe, ona cvjeta. Jel? Jaglaci mogu tako do -3-4 stupnja izdržati, lovi naši su ipak pod kontroliranim uvjetima, ne grijemo je, ali su u zaštićenom prostoru. U prirodi znamo svi da rastu u šumi i da im ne smeta nikakve ove temperature, jer oni su biljke koje cvjetaju ovaj hladni period godine. Znači od -2-3 on samo može da privremeno, onako smrznemo se cvijet, ali on čim krane sunce, čim dođe nula, on nastavlja rasti i nastavi cvjetati. Osim toga, posadite li proljetnice u dvorištu, možete očekivati i idućega proljeća da će ponovno cvjetati. Ovi naši jaglaci, oni su nastali od divljeg. Znači, jaglac je divlje, onaj pravi prirodni, u šumi žuti, a ovo su primule. Znači, ovo su izvedenice u boji od prirodnog jaglaca. Oni će vam, kod nas, recimo, mi ih malo više prihranjujemo, imaju ovaj prvi cvijet je krupa. Znači, vi ako ih posadite u dvorištu, oni će vam se na godinu isto kao prirodni pojaviti, s tim da će možda malo biti manji cvijet, jer ga nećete prihranjivati, on će se prirodno. Ako ga prihranite, ja vjerujem da će veličina cvijeta tu biti približna kao ovaj prvi. Kolarići su ove godine s proljetnicama išli malo opreznije u smislu količine, jer prošlogodišnji lockdown došao je u najgore moguće vrijeme za prodaju ovoga cvijeća i od 15.000 sadnica prodali su tek 1.000. Sada se polako okreću ljetnicama. Od stojećih, visećih muškatlova, sufrinije, potonije, svitonije, razne, ne znam, verbene, ali najviše ovih zonalaca i ovo što se kod nas kupuje. Ali, uglavnom, ljetni taj program će biti i kasnije će doći one vinke i ostale stvari i bit će neke sitnice za zemlju kao kadife, ageratum i tako neke stvari. Uglavnom, ja mislim da je 99% programa ljetnog ostaje, ovaj proljetni smo malo reducirali. Kada se makne prošlu godinu u stranu, kolarići su zadovoljni svojim poslom. Ulaganja uvijek ima, od onih tekućih do zanavljanja, ali uz dobro poslovanje i planiranje uloženo se i vrati. Ulaganja su u svake godine sve veća i veća, svjesni ste, od goriva recimo koji nam je sad potrebno, to stalno oscilira i naravno kad smo krenuli u ovaj posao 92. treće poslije rata, nafta je bila 2 kune, sad je neki 5,5, znači sve to se veže za dolar, za... Ali uvijek nešto ostane, ovo je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, znači OPG, supruga, evo sad su djeca velika, ali još uvijek dođu pomoći, tako da ima zarade, uvijek nešto nam ostane, da nema ne bismo to radili. Vrijeme im nije ovih dana išlo na ruku jer očekivali su nešto veću prodaju zbog Valentinova, no s obzirom da su i tako išli s manjom količinom u startu, gubitak neće biti značajan. Grad Vukovar već 10. godinu za redom obilježava Valentinova za bračne parove s područja grada na Dunavu koji imaju 50 i više godina bračnog staža. Zbog epidemioloških mjera ove godine nije organizirana uobičajena proslava za sve parove na jednom mjestu, već su im uručeni poklon paketi. Prvi dar završio je kod bračnog para Bertok koji su u braku već 66 godina. Album obitelji Bertok pun je uspomena. 1954. Marija i Ivan svoju su ljubav okrunili brakom, a sve je počelo proslavom nove godine. Završila sam maturu i počela sam raditi 19.9.51. godine u Borovu. I na dočeku nove godine povela me sestra, onda sam imala 17-18 godina, prvi puta u domu Borova na doček nove godine. Početak nove godine za Mariju je značio i početak novog života uz svoga Ivana. I on mene da digne sa stolice i ja kažem, ja sam sam došla po kolegicu, ja idem, kaže on, pa Seko sedite, mene zovu Seka, smo braca i Seka, inače mi ime Marija. Kaže Seko, pa sedi, ovako gledam u njega,
Ko je to? Pa ko ste vi kad me poznate? On kaže, ja sam učio zanat kod vašeg tate. Ni nakon 70 godina veze Ivan nije siguran što ga je to kod njegove Marije privuklo, no jednostavno je znao, ona je ta. Ne znam kako se to desilo. Uglavnom, kak je počeo, više se nije otkačio. E dobro, išao malo ovamo, namo je. Zbog svoje Marije, Ivan je čak završio i u crkvi. A ja sam molila uvek nedeljom ići u crkvu, a on je volio ići u crkvu. Onda jedna je bila u bolnici, medicinska sestra, glavna kresokačica. Ona se nalepila i ne odustaje. Ali ona, s njom je te treba ići u Adicu, nedelja do podne. I ja mislim, dobro, ide s njom, otiče s njom. Međutim, on je ipak došao da ide sa mnom u crkvu. Ivan smatra da je tajna njihova uspješnog braka u međusobnom uvažavanju, no i činjenici da ostavljaju prostora jedno drugom, a on to vrijeme koristi za svoju drugu strast, motore. Puno puta ja njemu kažem, on jako voli motore. On sad u kući ima 6 motora koje treba završiti, ima i završeni za prodaju, možete kupiti. Ali ja sam njemu par puta rekla, ti si trebao ženiti motora, ne ženu. Veći to je u garaži, veći to čačka. Nismo imali nekih velikih trzavica, da su dobro, ima svuda ono. To me najviše sekira. Ja sam znala njemu nešto s motora od šarafi, da on ne može otići s motorom, ali on sedne pa ode. Reko, nisam dobro pomodila. Marija smatra da je temelj dobrog braka i briga o svom partneru. Ja njemu naveče serviram kao naj u hotelu večeru i čaj usto, a ujutro isto obavezno doručkujemo i ručak. Nema kod nas da se ne kuha, da ja kupujem gotovo sve. Marija misli kako u današnje vremena mnogi mladi srljaju u brak. I tako smo se upoznali i kak se onda upoznali, više se nismo. Skoro 4 godine. Godinu smo bili zaručeni, a 3 godine smo išli. Neko ovo danas upoznaju se, odmah se venčaju, odmah se i raziđu. Nakon 3 godine veze, još godinu dana zaruka i skoro 67 godina braka, ljubav u obitelji Bertok i dalje traje. Traje ljubav, je poštivanje jedno drugom i gozom. Nema tu neke ljubavi, ali razumijemo se. Ali živi onako da ne mora ništa, i jako drugi muškarci, ja kažem, di sam ja bila da se udam, ovi danas koji kuhaju, dočekaju svoju dragu krevetu s kavom i sve, ja to nisam nikad doživio. To nema kod nas. Na uspješnom i dugotrajnom braku Mariji i Ivanu je čestitao i vukovarski gradonačelnik, jer grad Vukovar već 10. godinu obilježava Valentinovo za bračne parove s područja grada na Dunavu, koje imaju 50 i više godina braka. Kako je ove godine vrlo specifična situacija zbog korona krize, odlučili smo se i dosjetili zapravo Valentinovo obilježiti na način da posjetimo te iste parove sa 50 i više godina bračnog staža i uz poklon košaricu na neki način im uljepšamo ovaj dan. Tako da je upravo smo bili kod najstarijeg bračnog para u gradu Vukovaru, 67. godina bračnog druženja ili zavjeta života, tako da između Ivana i Marije Bertok. Želja vukovarskog gradonačelnika je na ovaj način pokazati značaj braka kao institucije. Sa jednom namjerom da i proslavimo, ali i obilježimo i damo na značenju toj jednoj praksi koju čine brakovi, koju čine muškarac i žena kao osnova obitelji, i jednu poruku u ovim turbulentnim, nemirnim vremenima da su to ipak vrijednosti koje se treba držati, s kojih smo svi mi nastali, na kraju krajeva uz pomoć kojih smo i došli na ovaj svijet. U užurbanom ritmu suvremenog života mnogi često odabiru lakši put i odustaju jedni od drugih i od zajedničkih ideja i ideala. Poruka uspjeha se krije u upornosti, u opraštanju, uviđanju svojih pogrešaka, naravno opraštanju tuđih pogrešaka, i da se samo kroz takvu priču može doći do zajedništva i do zajedničkog rezultata i uspjeha. Vukovarski gradonačelnik na Valentinovo je obišao 44 vukovarska bračna para koji imaju bračni staž duži od 50 godina.
Vrijeme i novi će tjedan početi sunčanim, vedrim, ali hladnim vremenom. Iako će vjetar biti slabiji nego ranijih dana, i dalje će biti relativno vjetrovito. U većini kopnenih predjela vjetar će biti slab, u Slavoniji će puhati slab do umjeren sjeverozapadnjak. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima od minus 10 do minus 5, najviše dnevne pak od minus 1 do 3 Celzijeva stupnja u kontinentalnoj Hrvatskoj. Na kraju dnevnika mi se odjavljujemo, ali preporučamo i nastavak programa Osječke televizije. Od informative još samo srdačan pozdrav.